slatka. Dvije olovke. Tri konjića. Četiri jabuke. Pet balona. Šest raketa. Sedam zvjezdica. Osam leptira. Devet tigrova. Deset loptica. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Prijevozna sredstva. Možeš li pogoditi ime ovog vozila? Brod. Brodovi plivaju po velikim oceanima i rijekama, noseći teret ili vozeći ljude na uzbudljiva putovanja. Možete li pogoditi ime ovog vozila? Zrakoplov. Zrakoplovi su poput ptica koji lete visoko u nebo, noseći nas na putovanja diljem svijeta brže od bilo kojeg drugog prijevoznog sredstva. Možeš li pogoditi ime ovog vozila? Traktor. Traktori su kao snažni radnici na farmi. Pomažu nam obrađivati tlo i sijati sjeme kako bi rasle ukusne biljke. Možete li pogoditi ime ovog vozila? Podmornica. Podmornice istražuju dubine oceana poput istraživača morskih tajni, pomažući nam da otkrijemo čuda ispod površine mora. Možeš li pogoditi ime ovog vozila? Vatrogasno vozilo. Vatrogasna vozila su naši hrabri zaštitnici od vatre. Brzo stižu na mjesta nesreće kako bi nas zaštitili i pomogli. Možete li pogoditi ime ovog vozila? Bager. Bageri su poput velikih mehaničkih ruku koje kopaju i grade.
Oni nam pomažu stvarati divne stvari poput cesta i kuća. Možeš li pogoditi ime ovog vozila? Kamion kiper. Kamioni kiperi su vozila koja nose velike količine različitog materijala. Kad se podigne stražnji dio, sve se ispušta i koristi za gradnju raznih stvari. Možete li pogoditi ime ovog vozila? Automobil. Automobili su naši vjerni prijatelji na cestama. Voze nas na igrališta, u školu i mnoga druga uzbudljiva mjesta. Možeš li pogoditi ime ovog vozila? Vozilo hitne pomoći. Vozila hitne pomoći brzo jure cestama kako bi pomogla ljudima koji su u nevolji. Njihovi hrabri vozači spašavaju živote. Odlično, djeco. Ponovimo imena vozila još jedanput. Brod. Zrakoplov. Traktor. Podmornica. Vatrogasno vozilo. Bager. Kamion kiper. Automobil. Vozilo hitne pomoći. Antonimi. Riječi suprotnog značenja. Malo. Mnogo. Malo. Mnogo. Iznad. Ispod. Iznad. Ispod. Iza. Ispred. Iza. Ispred. Prazno. Puno. Prazno. Puno. Star. Mlad. Star. Mlad. Unutra. Vani. Unutra. Vani. Povuci. Gurni. Povuci. Gurni. Toplo. Hladno. Toplo. Hladno. Glasno. Be quiet. Tiho. Glasno. Tiho.
Uključeno. Isključeno. Uključeno. Isključeno. Visok. Nizak. Visok. Nizak. Bog djeco, hajde da zaviramo ispod mora i da vidimo tko to tamo živi. Delfin. Delfin. Kit. Kit. Morski konjic. Morski konjic. Morska kornjača. Morska kornjača. Rak. Rak. Morski golub. Morski golub. Lignja. Lignja. Meduza. Meduza. Morski pas. Morski pas. Morska zvijezda. Morska zvijezda. Hobotnica. Hobotnica. Odlično, djeco. Ponovimo morske životinje još jednom. Delfin. Kit. Morski konjic. Morska kornjača. Rak. Morski golub. Lignja. Meduza. Morski pas. Morska zvijezda. Hobotnica. Bog, bog, djeco, danas učimo o sunčevom sustavu. Sunce, Merkur, Venera, Zemlja, Mars, Jupiter, Saturn, Uran, Neptun. Sunce. Sunce je središte našeg sunčevog sustava. To nije planet, to je zvijezda. Sunčev sustav je naš dom u svemiru i ima 8 planeta.
Merkur. Merkur je planet najbliži Suncu. To je najmanji planet u Sunčevom sustavu. Venera. Venera je drugi planet u našem Sunčevom sustavu. To je najsvjetliji planet na nebu. Zemlja. Zemlja je treća planeta Sunčevog sustava i jedina je planeta na kojoj postoji život. Mars. Četvrti planet našeg Sunčevog sustava je Mars. Zove se i crveni planet. Jupiter. Jupiter ima veliki broj satelita i najveći je planet u našem Sunčevom sustavu. Saturn. Saturn je žučkaste boje. Sadrži prekrasno prstenje koje se ne vidi golim okom. Uran. Uran je sedmi planet u našem Sunčevom sustavu. To je veliki ledeni div nagnut na jednu stranu. Neptun. Neptun je posljednji planet u našem Sunčevom sustavu. To je jedini planet pronađen matematičkim predviđanjem. Sunce. Merkur. Venera. Zemlja. Mars. Jupiter. Saturn. Uran. Neptun. Bog, djeco, upoznaju različita zanimanja ljudi. Pilot. Piloti su kao čarobnjaci neba. Precizno upravljaju zrakoplovima, odvozeći ljude na njihova čarobna putovanja diljem svijeta. Znanstvenik. Znanstvenici su istraživači svijeta oko nas. Oni koriste svoju maštu i inteligenciju kako bi otkrili tajne prirode i svemira. DJ. DJ umjetnici su poput čarobnjaka zvuka. Stvaraju čarobne ritmove i melodije koje nas čine sretnima i podižu duh na plesnom podiju. Hostesa. Hostese su poput vilenjaka u zraku. Brinu se o putnicima u avionu, čineći putovanje uzbudljivim i sigurnim. Ribar. Ribari su kao čarobnjaci mora. Love šarene ribe s ljubavlju i pažnjom kako bi nam donijeli ukusna blaga iz dubina oceana. Poljoprivrednik. Poljoprivrednici su kao čuvari prirode. Brinu se o biljkama kako bi nam osigurali ukusnu hranu na stolu. Policajac. Policajci su superheroji u stvarnom životu. Štite nas od nepravde, čineći naše zajednice sigurnijima i ljepšima. Pjevačica. Pjevačice su poput ptica pjevalica. Donose radost i ljubav svojim prekrasnim glasovima i čarobnim pjesmama. Astronaut. Astronauti su hrabri istraživači svemira. Lete među zvijezdama i planetama kako bi otkrili tajne svemirskog prostranstva. Kapetan. Kapetani su vođe na moru.
upravljaju brodovima i čuvaju ocean kao svoj veliki tajanstveni dom. Vrtlar. Vrtlari su kao čarobnjaci cvjetnih vrtova. Brinu se o biljkama i cvjetovima kako bi naša okolina bila šarena i vesela. Konobarica. Konobarice su poput osmijeha u restoranu. Ljubazno poslužuju hranu i piće, čineći svaki obrok posebnim. Brijač. Brijači su majstori škara, čarobnjaci za frizure koji čine da se ljudi osjećaju čisto i uredno. Učitelj. Učitelji su poput svjetionika znanja. Pomažu nam otkriti čuda učenja i razvijati svoje vještine i talente. Bankar. Bankari su kao čuvari blaga. Pomažu nam čuvati naš novac i učiti kako mudro upravljati financijama. Bok, djeco, znate li gdje žive životinje? Pa pogledajmo. Pas. Kućica za pse. Pas živi u kućici za pse. Krava. Štalica. Krava živi u štalici. Patka. Jezero. Patka živi na jezeru. Konj. Konjušnica. Konj živi u konjušnici. Slon. Džungla. Slon živi u džungli. Ovca. Tor. Ovca živi u toru. Ptica. Gnijezdo. Ptica živi u gnijezdu. Tigar. Jazbina. Tigar živi u jazbini. Zec. Jazbina. Zec živi u jazbini. Kokoš. Kokošinjac. Kokoš živi u kokošinjcu. Majmun. Stablo. Majmun živi na stablu. Deva. Pustinja. Deva živi u pustinji. Nilski konj.
Riječna obala. Nilski konj živi u blizini riječne obale. Polarni medvjed. Morski led. Polarni medvjed živi na morskom ledu. Osjećaj i emocije. Radosna. Žalostan. Ljuta. Uzbuđena. Luckasta. Radosna. Žalostan. Ljuta. Uzbuđena. Luckasta. Iznerviran. No! Posramljen. Razočaran. Uplašena. Iznenađena. Iznerviran. Posramljen. Razočaran. Uplašena. Iznenađena. Zbunjena. Zgrožen. Zabrinuta. Uplakana. Samopouzdana. I can do that. Zbunjena. Zgrožen. Zabrinuta. Uplakana. Samopouzdana. Ponosna. Uplašen. Opuštena. Optimistična. Alright. Uznemirena. Ponosna. Uplašen. Opuštena. Optimistična. Uznemirena. Zaprepašten. Sramežljiva. Mudar. Nasmijan. Umoran. Zaprepašten. Sramežljiva. Mudar. Nasmijan. Umoran. Usamljen. Pospana. Bolestan. Ljubomorna. Oh, wow. Usamljen. Pospana. Bolestan. Ljubomorna. Gladan. Žedan. Zadovoljan. Gladan. Žedan. Zadovoljan. Brokula. Brokula je kao super junak povrća
koji čuva naše tijelo i daje mu super moći s vitaminima i čarobnim antioksidansima. Grašak. Grašak je malo zeleno blago koje raste u sočnim mahunicama poput malih kuglica. On čuva kosti i srce. Mrkva. Mrkva je narančasta čarolija koja čuva naše oči. Čini zalogaje hrskavima i dodaje šarenilo svakom jelu na tanjuru. Luk. Luk je povrće koje nas može natjerati da plačemo, ali kad se stavi u jelo, pretvara se u tajanstvenog superheroja koji tjera sve bolesti. Kupus. Kupus je kralj zime. Poput čarobnog omotača čuva naše trbuščiće i pruža nam snagu. Cvjetača. Cvjetača je kao cvjetna pahulja u tanjuru, ukusan junak koji čuva zdravlje srca i krvožilnog sustava. Krumpir. Krumpir je jedna od najpopularnijih namirnica na svijetu. Pretvara se u pire ili hrskave krumpiriće, čineći svaki obrok posebno ukusnim. Bundeva. Bundeva je prava jesenska čarolija koja se pretvara u ukusne pite, juhice i slatki pire, donoseći toplinu i radost na naš stol. Zelena salata. Zelena čudotvorka, hrskava i osvježavajuća, prava vitaminska poslastica koja čini svaki zalogaj ukusnim i zdravim. Krastavac. Krastavac je osvježavajući heroj u svijetu povrća. Pun je vode, čisti nas od otrova i čuva naše zdravlje. Brokula. Grašak. Mrkva. Luk. Kupus. Cvjetača. Krumpir. Bundeva. Zelena salata. Krastavac.